Pozdrav ekipo, evo nas ponovno, ovog puta vam predstavljamo ovo prekrasno novo navalno vozilo. Više o ovom vozilu pogledajte u ovoj epizodi, a prije nego što započnemo ja vas pozivam da se pretplatite na naš kanal, besplatno je, s tim ćete podržati rad našeg kanala. Lajkajte, šerajte i što drugo reći, pogledajte ovu epizodu. I evo ga, sa nama je Patrik Bilić, zamjenik zapovjednika Dobrovoljnog vatrogasnog društva Rakitje. Tako je. Dobili ste novo navalno vatrogasno vozilo koje je prekrasno i nešto više o njemu ćete nam danas reći. Pa onda, kada ste dobili ovo vozilo i još neke sitnice o njemu? Evo, ovo vozilo, novo navalno vozilo DVD-a Rakitje stiglo je početkom 12. mjeseca prošle godine, znači evo nepuna 3 mjeseca je kod nas. Radi se o šasiji Volvo FE 320 4x2 sa automatiziranim mjenjačem iShift od Volva, 12 brzina naprijed, 4 u rikverc. I to je donekle to. Hoćemo otići u kabinu malo da vidimo što to ima u kabinu i da nam malo isprezentirate u detalje ovo vozilo jer stvarno je prekrasno. Može, evo, izvolite. Može. I evo nas u kabini vozila, znači Volvo nadogradnja Cigler, Z-Cab, ovdje imamo znači nekakve osnovne funkcije od paljenja rotirki, rotacija, sirene, zadnjih rotacijskih lampi. Ovdje se nalazi glavni upravljački sklop koji nam pokazuje količinu vode, također pomičanje za vozača i suvozača. Ovdje imamo znači paljenje bočnih rasvjeta, rasvjete potpune u kabini, momčarskoj kabini, greške koje su nam aktivne, pregled greške trenutno nemamo, paljenje pumpe, količinu vode, isto tako ako je neki boks otvoren ili vrata pokazuje nam od monitora što god da je otvoreno ili aktivno, tu se pokazuje na toj jedinici. Pregršt što ovdje imamo utičnica razno raznih i punjača za veze i baterije. A i tu imamo i naslon za kacige. Nosače za kacige za vozača i voditelja intervencije. I od otraga se vidi prekrasna kabina koju ćemo sad posjetiti. Može. Može. I evo nalazimo se u kabini vozila. Kabina vozila je za 6 vatrogasaca. Tako je. I moram priznat da je prekrasno uređena kabina i prostrana. Je. Radi se o Ciglerovom Z-Cab XL-u. Mislim da je to trenutno najveća momčarska kabina koju Cigler nudi u svojoj ponudi. Stvarno je prostrana. Znači 6 mjesta za vatrogasce u momčarskoj kabini, od čega su 4 sa integriranim izolacijskim aparatima. Znači ovo su ti nosači, sad ovdje trenutno nema, to smo skinuli da vidi se kako to izgleda bez izolacijskih. Tako je, isto tako. A ovdje je sa izolacijskim aparatom, tako, da vidite kako to izgleda. Isto tako, ovi koji su okrenuti u smjeru vožnje, oni su na elektro otpuštanje, znači moguće je otpustiti samo kad kamion stane, a
Ovi u kontrasmjeru vožnje, oni su na sajlu i njih je moguće otpustiti i tokom vožnje. Otpuštanje izolacijskih aparata na ovu ručicu. Tako je. Znači povlačenje ove ručice ko izbacivanje iz aviona borbenih sjedala. I puno je bolje napravljeno nego onaj stari princip kad je ručica sa strane radi praktičnosti i... Evo, još jedanput ćete nam pokazati. Povlačenje i aparat izlazi. Odlično. Tako. Ispod se nalaze kutije za opremu. Ispod je predviđeno za ladice za rezervne boce. Trenutno smo još u procesu nabavke dodatnih boca za izolacijske aparate. Sad nam stoji tu osvježenje i nekakve priručne torbice na intervenciji. Isto tako s ove strane imamo kako bi to trebalo izgledati. Evo. Odlično. S ove druge strane možemo krenuti. Znači tu imate je li ovo 220 utičnica? Je. 4 su utičnice 220, odnosno pretvarač je ugrađen, integriran u samo vozilo. I tu isto. I tu isto i tako i sa ove strane, tako je. S tim da su znači ručne radiostanice 4 komada na svojim punjačima, isto kao i ručne svjetiljke koje su na punjačima. Tu su i ove veće svjetiljke. Veće K lampe, tako je, ručna K lampa. Prva pomoć. Torba prve pomoći zajedno sa paukom za imobilizaciju i svim potrebnim dodatnim sadržajem za imobilizaciju osobe na daski, za imobilizaciju. Imamo nešto potkapi. Ali tu je još jedna bitna stvar, a to je frižider. Tako je, to je eto novost koliko smo upoznati u vatrogasnim vozilima i jako dobro dođe za osvježenje vatrogasaca na intervenciji. Znamo i sami koliko je, pogotovo u ljetnim mjesecima, koliko je naporno. Sve da bi spriječili dehidraciju vatrogasca. Jer kad osjetite da ste žedni, već je kasno. Tako je. Dobro, kabina vam je jako prostrana, svjetla se mogu mijenjati u vožnji. Znači ovo je potpuno osvjetljenje i znači zeleno i ovo je povučena ručna kočnica. Ovdje imamo palicu stop vatrogasci, ispod sjedala se nalazi... Sjedala se ova mogu podignuti. Mogu se podignuti, evo ga. Ovdje nam se nalazi isto tako i termokamera zajedno sa eksploziometrom. I tako ima i ispod onog sjedala. S ove strane nam je elektronički sklop vozila, znači pretvarači i sve potrebno za održavanje vozila kad je u garaži. No, prekrasna kabina i stvarno je prostrana. Stvarno je pokazala se izuzetno dobro. Već je vozilo odradilo skoro 10-ak intervencija od kad je došlo i pokazalo se stvarno dobro, odlično i prostorno za same vatrogasce u momčadskoj kabini. Dobro, idemo po boksovima vidjeti što ste složili unutra od opreme. Može, izvolite. I evo nas s vanjske strane vozila, pogledat ćemo opremu, takozvani prvi lijevi ili G1 boks, namijenjen za tehničke intervencije. Znači imamo spremnike za dizel i benzin, imamo generator struje i ovdje nam se nalaze znači baterijske, hidrauličke škare i razupore od Webera. Dalje kako idemo prema gore imamo set Milwaukeeevih Aku alata od akumulatorske pile, udarne bušilice, akumulatorske bušilice, ubodne pile te brusilice. S ove strane. I ako mogu primijetiti, oprošto te prekidam, ja volim ovako prekidat kad ovo jedini prazan prostor bode mi u oči ovo ovdje, ovo drugo ste tako dobro sve napunili. Mala šala, stvarno rijetko se vidi da se iskoristi ovako boks ovako dobro i temeljito.
Slagali smo ga evo po sebi kako je nama najlakše i kako najbolje možemo obavljati i najbrže na vatrogasnim intervencijama, da je sve na dohvat ruke, a da je opet lijepo složeno. Tu su još i zračni jastuci. Tu su visokotlačni zračni jastuci sa bocom, imamo baterijski cilindar, 2 komada produžnih kabala, set klocni za stabilizaciju vozila, imamo takozvani podmetač cilindra ili bridni jahač koji se isto koristi za tehničke intervencije. Gore imamo upravljačku jedinicu za zračne jastuke i isto tako zaštitu od udara zračnih jastuka za vozača i suvozača. Možemo sad preći polako na sljedeću. Možemo, evo. Isto tako lijepo složeno. Znači integrirana stepenica u sam blatobran vozila. S ove strane nam se nalaze teleskopske ljestve, velike, male. Imamo ovdje sam alat od samog vozila kamiona, dizalica, crijevo za pumpanje guma i takve nekakve stvari. Ovo nam je priručni alat od Homatra za tehničke intervencije. Prometne nezgode. Tako je. Evo ga. Igle, škare, marker, rezač pojaseva i takve nekakve priručne stvari koje su nam uvijek dobre da su nam pri ruci. S ove strane imamo znači 3 S9 aparata za početno gašenje i jedan CO2 5 aparat. Dobro. Tu su gore naprtnjače. Gore su naprtnjače i vatrogasni samarin. Dobro, objasni vatrogasni samarin, odnosno samar, jel? Samar, tako je. Torba znači, ruksak, ajmo reći ergonomski ruksak koji nam služi najviše na požarima otvorenog prostora. Da za stavimo prenos cijevi ili prevoz, tako? znači cijevi, D-cijevi, mlaznice i svakakve različite armature, da nam je lakše nositi, da nije u rukama nego je u ruksaku, a i vatrogascu je lakše na velikim udaljenostima. Tu ima nešto pjenila, vidimo. Imamo 3 kanistera po 25 litara pjenila, imamo bljeskalice za označavanje mjesta prometne nesreće i podmetače ili ti klocne za kotače. Zadržat ćemo se malo, svi boksovi imaju LED rasvjetu cijelom dužinom s jedne i druge strane i gore na samome vrhu. Jako bitno za što pregledniji boks u noćnim satima za noćne intervencije, što je velika pohvala. Je, odlično je. Idemo dalje. To odrađeno od strane cigara. Idemo dalje, znači zadnji lijevi boks. Oprosti što ćete prekinuti. Ovo je boljka na skoro svim vatrogasnim vozilima koje se rade kako doći do akumulatora. A gledajte ljudi kako se to jednostavno može napraviti za zamjenu akumulatora. Je, stvarno je jednostavno i vrhunski odrađeno. Gledaj ovo. 2 tipke prema dole i akumulatori su... Je li ovo problem? Vi koji gledate sad ovo, a radite vatrogasna nadogradnje na šasijama vatrogasne nadogradnje, molim vas, nemojte više izmišljati i sakrivati te akumulatore, nego ovako napravite jednu policu za izvlačenje. To je prije 40 godina, 30 bio standard i onda je to zamrlo, evo sad su počeli ljudi ponovo ovo raditi. Svaka čast. Evo, vratit ćemo akumulatore. Ujedno nam je tu i cijeli elektroormar od kompletne nadogradnje i glavna sklopka u slučaju nužde. Imamo znači C cijevi, B cijevi i D cijevi tlačne. Armatura. Imamo turbo mlaznice D, gore nam je razdjelnica 2DC. Imamo nešto cijevnih povezica C, B i rezervni nosač cijevi. Imamo znači na izvlačnoj stijeni, evo ga, 4 turbo C mlaznice. Imamo regulator tlaka
i ublaživač reakcije vodenog mlaza. Već smo napominjali za regulator tlaka koliko je on bitan da sačuva pumpu. Je, zbog povratnih udara. Povratnih udara na radu na velikim visinama, tako je. A i pri dobivanju pjene vrlo može biti koristan. I razne prelaznice. Evo, razne prelaznice, ključ i tako, hidranski nastavci, cijevni držači. Odlično. I evo moramo napomenuti da je, kao što vidite ovdje, na samom tlačnom C izlazu integrirana i međumješalica, znači vanjska, nismo htjeli međumješalicu. I jeftinija opcija, a isto spremnik pjenela, nego tako smo... je. Znači vi nemate integrirani spremnik pjenela u vozilu, nego preko ovoga i tako. Ovih... Zato jesu ovdje kanisteri koji se stave na stepenicu ili na pod. Izvedena je cijev od međumješalice i znači najjednostavniji način za dobivanje pjene. Prije samog snimanja rekli ste nam da ste vi išli u Cigleru u više navrata vrlo često i da ste im sugerirali i dogovarali ste zajedno kako treba vozilo biti složeno. Je. To je vaša ideja. Je, to je cijelo vozilo, sva oprema u vozilu, znači cijeli utovar vozila je napravljen po našim potrebama i našim željama svih članova DVD Rakitije. Odlično, imate odlične ideje, idemo dalje. Prekrasno odstana zadnja strana ovoga vozila i da vidimo kako ima pumpu. Evo ga. Odlično. Ciglerova pumpa 30-10, 3000 litara vode u minuti pri pritisku od 10 bara. Srednji tlak, visoki tlak. Najjednostavnija, bez puno automatike. Nema oni pneumatskih ventila. Nema pneumatskih ventila i to je isto po našoj želji. Što radi samog održavanja i samog korištenja. Samo na palentu. Samo na... Otvori i... Tako je. Znači puštanje vode iz rezervara, paljenje pumpe. Tu upalimo struju, upalimo pumpu i samo otvaranje koji tlačni izlaz želimo, najjednostavnije. Vitlo na namatanje. 60 metara visokog tlaka, odnosno vitla, s elektronskim namatanjem. Imamo izlaz još jedan za visoki tlak. I tu vam je kontroler za... Kontroler za... teleskopski stup. Tako je, za rasvjetni stup. Znači, klasika. Vrlo jednostavno za korištenje, s automatskim spremanjem. Isto tako kad je stup u zraku, ako se spusti ručna vozila ili ubaci u brzinu, on se stup spušta. Ide automatski dole, tako je. To je kod Ciglera, ja mislim, standard. Ja mislim da je standard, da. Isto tako pumpa je jako dobro napravljena, jednostavno za korištenje. Imamo i drugo govorno mjesto koje je povezano sa radiostanicom unutar samog vozila, da ako vozač nema ručnu radiostanicu sa sobom. Komunikacija od strojara sa ostalom ekipom tako na terenu. Tako je. Odlično. Tako je. Ništa, odlično. Idemo dalje. Idemo. Evo nas kod G6 boksa. Imamo, znači idemo odozgora. Još jedan ključ za hidrant. C cijevi, ovdje imamo 4 H cijevi za visoki tlak. Za produžiti vitlo. Tako je, ili zasebno za izlaz na visoki tlak. Imamo košare sa po dvije 20 metarske B cijevi. Znači 40 metara, 80 metara 80 metara u te dvije košare. I to jedan vatrogasac nosi bez problema. Bez problema može razvući 80 metara pruge, da, ukoliko je to potrebno. Znači imamo razdjelnicu već spojenu na B cijev. To je već spremno, samo se ovdje spoji na... Odlično. To je, ajmo reći, na zapadu u Njemačkoj, Austriji standard. Oni imaju tu na tom mjestu baš tako da se do razdjelnice što prije cijevna pruga posluži. Jedna B cijev. I tu je još izlačna stijena, armatura za pjenu. Tako, još jedna međumješalica
B turbo mlaznica, mlaznica za tešku pjenu i mlaznica za srednje tešku pjenu, 200 litarske protok mlaznice. I drago nam je vidjeti da je standard. To je stvarno već standard i jako je dobro da je standard higijenska stijena za vatrogasce na intervencijama. Od pranja, znači imamo četku. Ovdje je možda malo tamnije, malo smo u sjeni tu, ali nadam se da će gledatelji ovo sve vidjeti. Da nije nikakav problem. Evo. I imamo znači Rosenbauerovu potopnu pumpu. Nautilus. Tako je. To je tu. A mi idemo znači dalje. Evo nas na boksu G4. Imamo motorne pile, veliku, malu. No. Imamo još dodatnih B i C cijevi, mulde za šutu ili ti korito za kemikaliju. Tu nalazi. Tako je. Imamo kanister sa mješavinom i gorivom, isto tako spremnik za alat za motorne pile. I onda imamo sklopila korito nosila i StabFast ili ti ga sustav za stabilizaciju vozila od Humatra. Odlično. 2 komada. I da vidimo što ima u... I evo, dolazimo do... Stil je zastupljen na ovoj strani. Koristimo ga puno i pokazuje nam se stvarno jako dobar. Idemo od donjeg dijela vozila, znači imamo dimnjačarski alat, set dimnjačarskog alata, čelično uže za vuču, imamo torbu sa spravama za rad na dubini i visini, znači kompletna užad i sve spravice su unutra, odnosno djelomično su sve unutra. Imamo motornu puhalicu, još 2 torbe sa spasilačkom užadi i penjačkom. Imamo kofer sa mehaničarskim i električarskim alatom i dolazimo do ovog našeg štila. Znači spasilačka motorna pila sa zaštitom za mač i vidija lancem. Isto tako brusni parač, evo možemo izvaditi ako treba. Pa ne treba, samo nek stoji. Znači, znaju već gledatelji manje više. Motorni brusni parač. Gore je trenutno dijamantna šajba, znači za beton i to. A ovdje imamo rezervnu još jedno šajbu koja je obična rezna šajba za željezo. Mijenjam se znači po potrebi. Tako je. Isto tako velika poluga ili pajser. Izvlačna stijena još jedna sa nekakvim priručnim ručnim alatima kao što su sjekira. Tu je još jedan haligan, jedan je u kabini vozila. Gore imamo vreću za zmije. Dobro. I pretpostavljam hvataljka s druge strane. Tako je, gore je hvataljka za zmije. Ne vjerujem da i rukama vata. Još nismo do toga došli. Znači imamo mali pajser, škare za armaturu. Znači sve što je potrebno u biti na intervenciji za odraditi kvalitetno. Dolazimo do Glassmastera. Znači znaju već gledatelji. Znači za vozilo, u prometnim nezgodama, znači, stakla, šajbe, rezanje, odstranjivanje, zaštita naočale, pila, traka za lijepljenje stakla, udarna igla, naočale zaštitne. Tako maska. Sve. Da, maska nije se upotrebljavala toliko često prilikom rezanja šajbe, a inače je jako bitno. Zbog sitnih čestica stakla. Tako, sitne čestice stakla možemo udisati prilikom razbijanja stakla ili rezanja i može oštetiti pluća. Tako je.
A kako ne bi došlo do toga, tada upotrebljavamo one maske koje nismo htjeli nositi za vrijeme korone. Tako je, te jednokratne maske. Sad ćemo ih Dobro nam dođeju, da. Dobro nam dođeju. Isto tako imamo i zaštitu za oštre rubove pri tehničkim intervencijama. Dobro, ne trebamo, znamo manje više, znači to su malo jači materijal sa magnetima unutra da može se postaviti na oštre rubove prilikom sjećanja. Raznih veličina. Da ne bi došlo do dodatnih oštećenja, ozljeda kod vatrogasaca ili osobe koje izvlačimo iz vozila. I evo gore imamo rukavicu za pancer i alpinističke pojaseve koji su već namješteni i spravice su na njima za što brže korištenje. Evo nas na krovu vozila, što se nalazi tu? Evo s ove strane imamo znači ljestve rastegače i s ove strane imamo ljestve sastavljače četverodjelne koje su fiksne ujedno i na spremniku na krovu vozila. Ovdje imamo čaklju sa vanjske strane i ljestve se dižu sa samim krovom spremnika. Ovdje imamo pjenila, ima tu još 5 kanistera po 25 litara pjenila. Zašto? Zato što je monitor ovdje, a monitor ima i svoj bacač pjene koji je ovdje. Tako da... tu je on odmah. Međumješač je na njemu i sve. Znači montira se, samo se skine ovaj nastavak, odnosno ova mlaznica, stavi se ova i automatski ima i mješač na sebi. Zato iz tog razlika je toliko pjenila i gore još. Odlično. I tu je taj top. Tu je monitor. Ili monitor. Tako je, tu je monitor. I on ima na sebi tu odmah i za upravljanje. Tako je, komande za gas i sve, znači za podizanje pritiska. I tu su nekakve standardne stvari, od širokih metli, uskih metli, lopata, vila, apsorbenta. Sve je tu, a tu je i onaj spominjani teleskop kojeg smo spomenuli. Tako je, tu je rasvjetni stup. I oznaka vozila F410. I evo nas na samom kraju. Još nam je ostala ta prednja strana vozila. Znači na prednjoj strani vozila nalazi se vučno vitlo potezne snage 8160 kg. I to je to. To je to što se tiče vozila. Nadam se da smo detaljno prezentirali, da će vam se svidjeti. Hvala vam puno na ovoj detaljnoj prezentaciji. Vrijedilo je ovo detaljno pokazati ovo vozilo. Ovo je vozilo, vaš zamisao kako vozilo treba izgledati. Ciglar vam je tako složio, a platio je? Vozilo je potpuno financirano sredstvima grada Svete Nedelje. Evo, zahvaljujemo se ovim putem i vatrogasnoj zajednici grada Svete Nedelje na čelu sa predsjednikom i zapovjednikom, isto tako i gradonačelniku grada Svete Nedelje koji je imao obzira da financira ovo vozilo. Vozilo je uvelike podiglo operativnu spremnost našeg DVD-a, isto tako i same zajednice i nadamo se da ćemo ga čim više koristiti za ovakve pokazne vježbe i nego same intervencije. Mi vam želimo da vas ovo vozilo dobro služi i za ne daj Bog, a i u vježbama da ste osjećate sigurni s njim i da uspješno obavljate sve svoje zadaće koje stanu pred vama. Svaka čast na ovakvom prekrasnom vozilu. Nadam se da ćemo uskoro imati više prilike ovakvih vozila snimati u Hrvatskoj i da će se ovakvih više vozila nabavljati. Ovo je jedan odličan primjer kako jedno navalno vozilo jednog DVD-a treba izgledati. Hvala još jednom, Patrik, i možda do sljedećeg videa kad ćemo vidjeti još neko novo vozilo. Hvala i vama na dolasku i evo i ugodan ostatak dana. Pozdrav. Pozdrav.